Gledate, možete li objasniti hrvatsko povijesno pravo na Bosnu koje je ostavila zadnja bosanska kraljica Katarina Kotromanić-Kosača. Kosača? Evo vidite. Bosna i Hercegovina je hrvatska djedovina i hrvatsko kraljevstvo. I dan danas, ostavštinom posljednje kraljice Bosanskog hrvatskog kraljevstva, Katarine Kotromanić, inače supruge Stjepana Tomaša, je ostavila Svetom Ocu. Naime, kada je Bosna šaptom pala, 1463. dakle od Turaka, i posljednji kralj hrvatske narodne krvi, Stjepan Tomašević, zarobljen pored ključa, a Jajce je bilo stolni grad. Glavna tvrđava je bila Bobovac, koja je branila. Onda će ovaj jedan izdati Bogumile. Moramo znati da u to vrijeme bilo bogumilstva, dakle krivovjerja, koji će poslije prijeći na islam. To su ti prijeći na islam. A katoličanstvo Hrvatska sa kraljem, dakle Bosna i Hercegovina, Hrvatska djedovina Hrvatsko kraljevstvo, Osmanlije i sultan su znali, jer je to vertikalni ustroj vlasti. Bosna je šaptom pala i ubili su, zato su oni pogubili Stjepana Tomaševića i dvoje djece, Sizmunda i Katarinu, su odveli pa se ne zna gdje su, što su ili kako, zašto da nema nasljednika kao takvoga. Katarina uz pomoć Dubrovačke republike uspijeva prijeći u Rim. I ona pokušava pronaći to tvoje djece, međutim, naravno, uspijeva, Turci neće. I ona nju, jer pravu imenovana ima papa ima za kraljicu, ona ostaje bez potomstva i ona zavještava tu Bosnu i Hercegovinu ovako da Sveti Otac i njegovi nasljednici postupe onako kako trebalo u vremenima kada to za to bude povoljno. Drugim riječima rečeno da imenuju novog kralja i kraljicu. I dan danas po tom ostavštini pravo na bosansko kraljevsko prijestolje ima Hrvat. Samo je dovoljno za to dvojica, i jedan može biti muško ili žensko, dakle biti kralj i kraljica, i jedan svećenik. Evo, to je to. I čitatelju mi je drago da mi je postao. I još nešto, ovu priču je i znao Tito. Pa zar misli da je to slučajno se održalo drugo zasjedanje Avnoja baš u Jajcu, kraljevskom hrvatskom gradu? Zašto? Zato jer je nakon sultana, čiji je kralj došao? Odnosno car, austrijski. Ko je naslijedio austrijskog cara? Srpski kralj. Pa sad opet dolazi vertikalni ustroj i zato Tito država taj drugo zasjedanje Avnoja i sebe imenuje vertikalnim kraljem, odnosno proglasao šemašalom. Dobro, gdje je danas ta neka geopolitička intencija Hrvatske? Sve o čemu pričamo. Pa to sve stoji. Ali se to ne uči povijest u hrvatskim povjesnicama, toga nema, a još manje da ga ima u hrvatskim školama. To je ta povijest koja je potpuno izmijenjena. Ima toga još. Kakvi Slaveni? Slaveni iz Milšotina koja nema nikakve veze s pameću zdravo. Dobro, u 1995. Hrvatska vojska je ušla duboko u prostor Bosne i Hercegovine. A dobro, operaciju, ajde već kad smo to ušli u operaciji Maestral. Koga smo mi, koji je glavni cilj bio? Da nakon 1468. Zato su u Jajce ušli samo hrvatske snage. Hrvatskog vijeća obrane, dakle Hrvati Bosne i Hercegovine, hrvatske snage, hrvatske vojske. Nikoga nije bilo blizu, bilo koga da uđe u kraljevski hrvatski grad i zato je Rojs imao zadaću da sašije najveću zastavu i opasana oko tvrđave grada Jajce. Pa nije se tek tako vodilo hrvatski domovinski rat. Dakle, i to je činjenica po to da mi možemo nakon toliko godina Hrvata oslobodili svoj hrvatski kraljevski grad. I nakon takve situacije danas su Hrvati u Bosni i Hercegovini u statusu... Zato jesu, jer oni hoće ih istjerati ovo o čemu ja pričam, zato je to priča. Ali oni imaju potporu međunarodnih, okultne oligarhije, oni imaju potporu ti. Tamo je cijela priča. A gdje je Vatikan ako je dobio... Koji Vatikan? Ovaj sad što je stavno. Obavezu. Ne, ima Vatikan. Ovaj sad. To nemojte spominjati.